Pa humor je uvijek dobar način da se nešto priča. Naprosto ljudi se vole smijat, ja volim nasmijavati ljude. To je stvaranje nekakve ugode u čitatelju. Humor je dobar način da se nosite s problemima, jer ako ismijavate probleme, oni se čine lakšima. Čini vam se da ste iznad tog problema koji vam se dogodio. Pa mislim da ne govorim baš puno o svojoj zemlji u toj knjizi. To je neka knjiga koju sam namjerno radio. To je knjiga u kojoj sam svoju zemlju i narod u njoj prikazao boljim nego što jesu. Prikazao sam ih onakvima kakvi bi oni mogli biti da imaju malo više pameti i poštenja. To je neka knjiga onako nekog optimizma, knjiga o dobrim ljudima. Bojim se da je ovo neko vrijeme u kojem nema ni puno ni optimizma, ni puno dobrih ljudi. Pa ja sam optimist zapravo i ja se uvijek trudim naći nešto dobro u ljudima i želio sam imati tu neku tradicionalnu humanističku poruku, staromodnu poruku o tome kako ljudi različitih vjera, različitih nacija mogu živjeti u slozi jedni s drugima, naći neku ljubav i mir. Zvuči idealistički, ali ja stvarno mislim da je to moguće.